da smo započeli sa radom gradskog vijeća. Evo mi već po drugi puta u 8 dana odgađamo sjednicu gradskog vijeća iz razloga što nema kvoruma. Ono što je najtužnije za grad Veliku Goricu i građane grada Velike Gorice je da vladajuća većina u gradu na čelu sa HDZ-om više ne pretvara ovaj grad u grad slučaj koji je nažalost cijelo vrijeme zbog kvazi političara koji se smatraju da se bave ozbiljnom politikom u gradu Velikoj Gorici, već su grad doslovce pretvorili u cirkus. Sjećate se 5. i 6. mjeseca kada smo od 4. puta konačno mogli održati sjednicu gradskog vijeća. Evo, ova sada sjednica gradskog vijeća se drugi puta odgađa na način da nitko od vladajuće većine, osim predsjednice gradskog vijeća koja je došla znajući unaprijed da sjednice gradskog vijeća neće biti, jer je cijeli dan gradom Velika Gorica išla informacija da gradskog vijeća neće biti. Znajući koliko oporba ima, da ima 11 vijećnika i da ona i svojim prisustvom neće imati kvorum, doista sudjeluje u ovom cirkusu. Ono što je najtužnije je što i sadašnje gradsko vijeće je sastava na kraju mandata jednako kao što je vrlo često u gradu Velikoj Gorici. U gradu Velikoj Gorici imamo gradske vijećnike koji osim svoje neodgovornosti nedolaskom, a urednim primanjem naknade za gradskog vijećnika, dovode u situaciju da je apsolutno u svim pravcima grad Velika Gorica blokiran. Razlozi zašto je odložena sjednica su doista opravdani. Naime, nekolicina vijećnika u vladajućoj koaliciji imala je doista opravdane razloge za izostanak. Jedna vijećnica je teško i ozbiljno bolesna. Jedan vijećnik je tek jučer saznao za smrt svog člana obitelji, a i potpredsjednica samog vijeća, njen suprug je doživio moždani udar i jednostavno nije mogla doći na sjednicu. Budući da smo na nastavak prekinute sjednice imali namjeru staviti još jedan. Ja imam evo pred sobom i zapisnik sa gradskog vijeća iz srpnja 2010. godine, kada je DC izigrao i izdao tadašnju koaliciju s kojom je išao u izbore i kada je poznatom svojom trgovinom prešao na stranu koalicije HDZ-a. I ja ću vam doslovce citirati što su tada upravo vijećnici DC-a, a i vijećnici HDZ-a govorili zbog čega razriješuju predsjednika gradskog vijeća Gorana Beusa Richembergha i zbog čega biraju za predsjednicu gradskog vijeća Vesnu Škare Ožbolt. Tadašnji vijećnik Ante Šimunović, predsjednik tadašnjeg kluba HDZ-a, HSS-a, HSP-a, HSU-a, je rekao da vjeruje da će nova stabilna većina u gradskom vijeću predvođena gospođom Vesnom Škare Ožbolt pridonijeti puno boljitku ovog grada u suradnji s gradonačelnikom i zamjenicima. Taj namšel zelenika, dakle ja vam čitam iz zapisnika tadašnje izjave ovih politikanata, ne političara, da su prešle na stranu HDZ-a jer način rada gradskog vijeća koji je bio do tada je pokazao samo destrukciju, opstruiranje rada gradonačelnika i stagnaciju samog vođenja grada i da će sada gradonačelnik i sam grad krenuti punim jedrima naprijed. Mi smo svjedoci
kojim punim jedrima grad Velika Gorica ide unazad. A tada izabrana gospođa Vesna Škare-Ožbolt, zahvaljujući se na toj časti što je ponovno postala predsjednica gradskog vijeća, jer kazala: DC i ja smo reformatori. Svu reformatorsku priču vidite iz sjednice u sjednicu. Dakle, kaže: DC i ja smo reformatori i želimo pomoći da se ostvare programi u ovom gradu i moja rasprava ide upravo na tu temu. Jer destrukcija i svađa, građani neće, od destrukcije i svađe građani neće imati nikakve koristi, a to što radimo će uvijek biti u interesu građana i napravit ćemo konkretni pomak. Ja očekujem da ćemo napraviti konkretne i kvalitetne pomak. Demokratski centar bio u koaliciji sa SDP-om, HNS-om i HSLS-om na prošlim izborima, odnosno bio u koaliciji sa SDP-om i HSLS-om, i podsjetit ću je na to tko je izdao tu koaliciju. Izdao je Goran Beus Richembergh zbog svojih političkih ambicija jer je htio biti gradonačelnik. Na taj način je zabio nož u leđa svom koalicijskom partneru. Namjerno kažem nož u leđa, upravo iz razloga što on do tada nikada nije iznosio te svoje političke ambicije. Podsjetit ću je na to tko je slomio tu koaliciju, slomio upravo kolega koji sad stoji sa desna u svim važnim političkim akcijama. Važno je to reći kako se ne bi i podsjetiti, kako se ne bi stvarao dojam da je riječ o nekoj političkoj trgovini ili nečim sličnim. Ja ću podsjetiti da je dok je DC bio u toj koaliciji, čak i pristao na to da Goran Beus Richembergh bude predsjednik vijeća, to je on tako i uvjetovao, stvaranjem tadašnje većine. Podsjetit ću samo da je nakon toga upravo uslijedio i fizičko maltretiranje od strane vijećnika HNS-a, DC-ovaca, pa je, podsjetit ću vas, i HNS-ovac Lučić nasrnuo i osobno na mene. Ako se misli da će se ostati u takvoj koaliciji do kraja mandata, onda su se oni doista prevarili. Prema tome, kada se na neki način želi ocrniti svog sada političkog suparnika, onda ipak to treba biti sa argumentima i treba se podsjetiti u stvari kako je pravo stanje izgledalo od tada. I zato evo podsjećam kolegicu Fabijančić-Križanić, jer kada iznosi neke stvari, neka iznosi onda činjenice, a ne neistine. Gradonačelnik i nekolicina na jednoj strani i HDZ na čelu sa predsjednikom HDZ-a Šukerom na drugoj strani i njihov osobni rat trebaju na svojim leđima osjećati građani Velike Gorice, vijećnici gradskog vijeća, oporbe koji uredno dolaze na sjednice i sudjeluju u radu. Svi projekti u gradu Velikoj Gorici stoje, a mi imamo grad Veliku Goricu doslovce. Danas na jutarnjim mjestima da je HERA konačno dostavila mišljenje jedinicama lokalne samouprave o poskupljenju grijanja, pa smatramo da je i to vrlo važna tema o kojoj treba raspravljati. Na gradskom vijeću je vjerujem da ta tema neće biti baš tako draga vijećnicima opozicije, pa je možda i to jedan od vrlo bitnih razloga zašto su se tako žestoko jučer obrušili na ponašanje nas iz vladajuće koalicije. Ja mogu samo reći da vladajuća koalicija u gradskom vijeću funkcionira na dobrobit građana grada Velike Gorice, da brine o svim onim aspektima koji su interesantni za život građana Velike Gorice i da će tako nastaviti i do kraja ovog mandata i da je vrlo kompletno. Rekla, danas je u 15 sati održan odbor za izbor i imenovanje, gdje je između ostalog bila točka i razrješenje potpredsjednika gradskog vijeća gospodina Vladimira Pavišića. I ono što je mene zasmetalo, dakle, većina u gradskom vijeću donosi odluke o tome ko će biti predsjednik, odnosno potpredsjednik gradskog vijeća, i mi tu možemo dakle, biti protiv ili za. Međutim, način na koji oni njega sada smjenjuju i obrazloženje koje daju, a koje glasi da se gospodina Pavišića smjenjuje radi narušavanja ugleda gradskog vijeća.
Dakle, mene je zasmetalo ta rečenica jer se čovjeka smjenjuje samo zbog toga što se drznuo tražiti da se riješi problematika vezana uz dječji vrtić Cica. Ne, razlog za gospodina Pavišića su ti što on već dulje vremena ne funkcionira u sklopu vladajuće koalicije. Nam je bilo drago da on odabere svoj drugi politički put svojom voljom, međutim ako to ne želi, mi kao stranka Hrvatska demokratska zajednica smo bili prisiljeni na ovaj korak, a isto tako imamo podršku koalicije u tom našem zahtjevu za razrješenje gospodina Pavišića, jer smatramo da ne doprinosi gradu. Kao što vidite, oni ne samo da su u sukobu s gradonačelnikom iz vlastite većine, nego su sada i društvo u kojemu se opetovano događaju slučajevi prelazaka iz stranke u stranku. Kao što znate, gospođa Malnar napustila svoju matičnu stranku i pridružila se novoj stranci. Kao što znate, i gospođa Pejak je napustila svoju stranku i pridružuje se izgleda novoj stranci. To se sve događa u finalu jednog mandata u kojega očito od smjene u ljetu 2010. godine karakterizira političko sileđistvo i nemoral. Cijela ova stvar zapravo je inicirana skandalom koji se već nekoliko mjeseci pokušava slomiti na leđima zaposlenih u dječjem vrtiću Ciciban. I potpuno je jasno kao dan da ničega ne bi bilo da se gospođa Višnja Čačić nije usudila stati u kraj korupcije koje je zateklo u tom dječju. Sada se loptica prebacuje na gradsko vijeće, što mislim da nije uopće korektno. Ovakve situacije su se događale prije, možda će se opet događati. Ja znam i svjesna sam toga da nervoza raste zbog kampanje, pa kreću uskoro, već su najavili neke kandidature za gradonačelnicu. Prema tome, jasna je i na neki način i razumljiva ovakva reakcija i Vesne Fabijančić-Križanić i samog gradonačelnika Barišića. Oni kreću u utrku. Međutim, ipak moraju nešto pokazati konkretno. Prvo, ne lagati građanima, drugo, nuditi neke kvalitetne projekte. To, nažalost, nismo vidjeli ni kod jednog, ni kod drugog. I sada sve strovaliti na vijećnike gradskog vijeća, mislim da je nekorektno.